Prednji krovni prozor novog modela Espace, vjetrobransko staklo i bočni usmjerivači oblikuju panoramski položaj vozača koji se sastoji od 4 staklena dijela. Tako se ostvaruje bolja vidljivost za vozača i putnike u drugom redu. Središnji položaj vozača ima TFT zaslon koji je usmjeren prema vozaču i može se rekonfigurirati, te sustav prikaza informacija na vjetrobranskom staklu ovisno verziji. Središnja konzola prelazi u putnički prostor poput mosta. Konzola ima veliki kapacitativan zaslon od 8,7 inča u formatu portreta i ručicu brzina. Ambientalno svjetlo može se prilagoditi prema odabranom načinu vožnje. Novi Renault Espace ima vrlo udobna prednja sjedala s posebno oblikovanim profilom i veće naslone za glavu. Ovisno o modelu, sjedala se ručno podešavaju ili električno pomoću gumba na bočnoj strani sjedala. Pomoću prekidača izravno se prelazi na izbor seats sjedala na višefunkcijskom zaslonu. Grijana sjedala aktiviraju se pomoću gumba na središnjoj konzoli. Nakon paljenja pritisnite prekidač željenog sjedala. Uključuje se kontrolno svjetlo ugrađeno u prekidač. Drugi pritisak povećava temperaturu. Treći pritisak isključuje grijanje. Sustav automatski regulira grijanje i isključuje ga ako je potrebno. Funkcija masaže može se prilagoditi putem višefunkcijskog zaslona. Odaberite sjedalo vozača ili suvozača, vrstu masaže, intenzitet i brzinu. Vozač i suvozač mogu iskoristiti pristupačnost funkcije. Sjedalo se automatski pomiče natrag kada putnik izađe iz vozila i vraća se na svoje mjesto kada se pritisne gumb pokretanja. Vozač može prilagoditi sjedalo suvozača pomoću gumba na svojem sjedalu. To je praktična funkcija podešavanja. Ova se funkcija može aktivirati na višefunkcijskom zaslonu. Može se pohraniti položaj prednjih sjedala i vanjskih retrovizora. Nakon pokretanja motora, prvo podesite položaj sjedala, zatim uključite D za podešavanje vanjskih retrovizora za vožnju prema naprijed, a na kraju uključite R za podešavanje vanjskih retrovizora za vožnju unazad. Odaberite Save, spremi, na višefunkcijskom zaslonu za pohranjivanje tih položaja. Može se pohraniti do 6 profila podešavanja. Dohvaćanje pohranjenih položaja prednjih sjedala može se vršiti samo ako je vozilo zaustavljeno. Podešavanje visine i dubine kola upravljača olakšava vozaču da pronađe dobar položaj za vožnju. Elektromatski unutarnji retrovizor ima ugrađena kontrolna svjetla za prednje sigurnosne pojaseve i deaktiviranje prednjeg zračnog jastuka suvozača. Komande za pomicanje po informacijama na putnom računalu, za radio i navigacijski sustav nalaze se na kolu upravljača.